tamo ugla mora da stane. Ne, vidi se. Slobodno vuči ti. Dvije mu zakači, sahrati ti. Hajde, dvije mu zakači. Probaj mi. Ništa. Zakači mu dvije, može. Možda može i dvije. Hajde, sad dvije mu zakači. Torac, ako ti skela, ode gotovo je. Evo tebe ruke dobi. Hoće da ide na YouTube. Aha. Da, prakte jednu višu, no, jedna ako to napravi. Jedna. Nemoj. E, dobro, izvuku je. Izvuku je, svakača. E, ti teško bilo.